Pa za svim radi na primjenu proporcionalnosti. U ožujku su dunje i jabuke. Dunja je 45%. Samo to ovako da zapišemo. Dunja je 45%, a jabuka ima više za 18 stabala. Dakle, jabuke će biti u stvari 45%. I plus, dakle, oni već imaju tih 45% i plus još 18 stabala više, tako. Šta znači? Šta možemo zaključiti iz ovoga? Dakle, pošto imamo ovdje 45% i plus ovih 45%, to je 90%, znači da ovih 18 stabala je u stvari 10%. Dakle, od ukupne količine stabala u voćnjaku. Dakle, pošto znamo da je 10%, u stvari 18 stabala, 100% će biti x, dakle, ukupan broj stabala. Pa kad nađemo ukupan broj stabala, onda ćemo lako naći i broj dunja u voćnjaku. Dakle, uvijek od x-a ka naviše imamo strelicu i da vidimo kakva je ova proporcija. Dakle, pošto imamo 10%, 18 stabala, ovdje imamo veći broj procenata i naravno da ćemo imati i veći broj stabala, tako da je ovo direktna proporcionalnost, odnosno strelice idu u istom pravcu. Dakle, pratimo strelice, x prema 18 je jednako 100 prema 10, odnosno x će biti jednak, skratit ću ovo pa ću samo zapisati 18 puta 100, dakle unutrašnji sa unutrašnjim, spolješnji sa spolješnjim kroz 10, pa ćemo skratiti 0 i 0 i x će biti 180. Dakle, 180 stabala ima ukupno u ovom voćnjaku. Ono što se od nas traži jeste da izračunamo koliki je broj dunja u voćnjaku. Dakle, pošto znamo da 100% iznosi 180 stabala, onda će 45% koliko iznose dunje biti x. Strelica ka naviše od x-a. I pošto je ovdje manji broj 45%, naravno da će biti i manji broj stabala, pa će ovo biti direktna proporcionalnost. Dakle, ovdje imamo manji broj i ovdje također će biti manji, tako da je u pitanju direktna proporcija. Dakle, imamo x prema 180 je jednako, dakle, samo pratimo strelice, 45 prema 100. Unutrašnji sa unutrašnjim, spolješnji sa spolješnjim, bit će da je x jednako 180 puta 45 kroz 100. Skratimo 0 i 0, možemo desiti 45 sa 5, ovdje će ostati 2, ovdje će ostati 9 i možemo 2 i 18 sa 2, ostaće nam 9, 9 puta 9 je 81, odnosno x je jednako 81, što znači da imamo 81 stablo dunje. To je to. Pozdrav!